Dobar večer, poštovani gledatelji. Društvene mreže dio su modernog načina života, ali skrivaju i brojne opasnosti. Policija je danas izvijestila da je uhitila 21-godišnjeg pedofila koji je putem društvenih mreža i aplikacija za razmjenu sadržaja mamio djevojke. Čak 31 žrtva bila je maloljetna. Zato policija poziva mlade da prijave svaki oblik zlostavljanja ili pokušaja uključivanja u seksualno eksplicitna ponašanja online. U susjednoj pak Bosni i Hercegovini, mladića koji je tražio posao snimali su kamerom i ismijavali te snimku objavili na društvenim mrežama. Zbog toga se ubio. Koje se opasnosti skrivaju društvene mreže? Koliko su česte kod nas? Na što treba posebno upozoriti djecu i roditelje? Gosti večerašnje emisije su profesorica doktorica Gordana Buljan-Flander, klinička psihologinja i psihoterapeutkinja. Dobro večer. Dobro večer. Profesor doktor Veljko Đorđević, psihijatar, izvanredni profesor na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer. I Dragan Petric, izvršni urednik časopisa BAG. Dobro večer i vama. Bog, dobro večer. Za početak pogledajmo izjavu o policijskoj akciji Nemezida 7, koju su zagrebački i varaždinski policajci u koordinaciji s Odjelom maloljetničke delikvencije i kriminaliteta Uprave Krim policije i Županijskim državnim odvjetništvom u Zagrebu proveli u protekla dva mjeseca te stavili lisičine na ruke 21-godišnjaku osumnjičenom za niz kaznenih djela. Evo što je rekla Nikolina Grubišić-Požar iz Zagrebačke policijske uprave. Na inicijativu, naglasila bih, policijskih službenika Policijske uprave Varaždinske, identificirana je jedna žrtva koja se zapravo obratila policiji i uz pomoć nje došli smo do 100-tinjak mogućih žrtava. I na kraju priče utvrdili smo da je 21-godišnji državljanin Republike Hrvatske počinio ukupno 51 kazneno djelo na štetu 36 žrtava. Od tih 36 žrtava, 31 je punoljetna i 31 je, pardon, maloljetna i 5 je punoljetnih. Koja su se kaznena djela u pitanju? Pa imamo takozvani cijeli spektar kaznenih djela protiv spolne slobode, od silovanja, podvođenja djeteta, spolne zlouporabe djeteta mlađeg od 15 godina, iskorištavanja djece za pornografiju, imamo mamljenje djece za zadovoljavanje spolnih potreba i ono imamo jedno kazneno djelo nedozvoljena uporaba osobnih podataka gdje imamo tu jednu oštećenu punoljetnu osobu gdje upravo koristeći osobne podatke druge osobe, lažno se predstavljajući, zapravo činio kazneno djela na štetu svih ovih navedenih osoba. Ono što smo zamijetili da olako zapravo dijele bilo kakve sadržaje, pa tako i seksualno eksplicitne sadržaje putem društvenih mreža uz pomoć kojih kasnije te iste osobe ucjenjuju i od njih traže da na štetu sebe čine druga kaznena djela. Velika je opasnost da budu svjesni da nikakvo dijeljenje takovih sadržaja nije poželjno, pa čak i kada znate s kim komunicirate, a posebice kada tu osobu fizički ne poznajete. Godinama bilježimo rast kaznenih djela spolne zlostave putem računalnih sustava, društvenih mreža ili, ako hoćemo reći, novih telekomunikacijskih sredstava. Međutim, kao i u ovom slučaju, zamjetna je velika tamna brojka jer je zabrinjavajuće da i u ovom slučaju nijedna ta žrtva, zapravo osim jedne žrtve, nije zatražila pomoć policije ili bilo koje institucije, pa čak se nije ni obratila za pomoć članovima obitelji. Evo, čuli smo o čemu se zapravo radi u ovoj policijskoj akciji. Profesorice, kako komentirate ovaj slučaj? Koliko je često ovakvih slučajeva u posljednjih mjeseci, godina u vašoj praksi? Sve češće i više ovakvih slučajeva. I policija, evo, kaže da su u porastu brojke. Da, posebno sad u vrijeme korone, kada seksualni zlostavljači nisu mogli mamiti djecu na igralištima, oko domova, oko škola, pa su to radili putem interneta, putem društvenih mreža. A ja sam s kolegama 2019. radila jedno istraživanje u kojem se pokazalo da 60% učenika srednjih škola, prvih i trećih razreda srednjih škola u Hrvatskoj, prima, prosljeđuje i šalje seksualno eksplicitne sadržaje. I ono što je zapravo meni se činilo prilično zabrinjavajuće je da jedan veliki broj njih izložen ucjenama da kasnije šalju još eksplicitnije, kao što je spomenula kolegica iz policije. I ukoliko to neće napraviti, onda će ove sve prijašnje slike i sadržaje proslijediti školi, roditeljima. I ta djeca se nađu u jednoj spirali očaja kad stalno očekuju koji će biti novi i novi zahtjev. I djeca krenu slati dalje još eksplicitnije sadržaje i zapravo ne vide uopće gdje bi mogli potražiti pomoć jer ih je sram što su uopće u to krenuli.
Ali u ovoj policiji, u ovoj policijskoj akciji, ne bi se ništa dogodilo da nije prijavila, ali samo jedna djevojka. Da. Zašto samo jedna? Zašto nisu i ostalih 30? Posebno kada ima osjećaj odgovornosti da su one sudjelovale na neki način u tome, neće prijaviti, a inače je poznato da je svako peto dijete u Hrvatskoj i Europi seksualno zlostavljano, a tek 10% njih prijavi. Zašto ne prijave? Zato što se boje da će razoriti obitelj, boje se da će oni doživjeti neku kaznu, boje se da će počinitelj, ako je njima poznata osoba, ići u zatvor, boje se da će biti neki sudski proces gdje će i oni biti uključeni. Dakle, puno je razloga zašto oni ne prijavljuju, a ono što kažu svjetska istraživanja, odgoda razotkrivanja, dakle vrijeme koje je proteklo od događaja do razotkrivanja, do povjeravanja je 10 do 16 godina. Tako da je zapravo ovo sve očekivano. I očekivano je da naša djeca sudjeluju u takvim aktivnostima jer ih nitko ne podučava. Niko im nije rekao da 97% fotografija tih eksplicitnih sadržaja koje su poslali u nekom momentu bliskoj osobi, u nekom momentu bude proslijeđeno dalje. Dakle, oni su trajno negdje proslijeđeni dalje i trajno su u tom prostoru. I to je nešto što našu djecu trebamo učiti. Profesore, ali zašto mladi ljudi, u ovom slučaju maloljetne osobe, tako olako dijele takve sadržaje? Pa ja bih tu počeo da svakih 30 godina mi imamo neke nove oblike komunikacije ili komuniciranja. Ja se sjećam, moja generacija i moji roditelji su bili sretni kad smo počeli televizijski komunicirati. Njihova, prije njih, radioprijemnici. Posljednjih 30 godina tehnološki razvoj ide tako brzo da ga mi ne uspijevamo uopće slijediti. I sad nam se događa da su se pojavio u zadnjih 30 godina internet, društvene mreže, novi oblici komunikacija u kojima i starija generacija pomalo zaostaje. A djeca misle, ako nismo u digitalnom dobu, ako nemamo svoj mobitel, ako ne komuniciramo i tako dalje, na taj način da su manje vrijedna ili budu na neki način isključivana iz grupa koje se time bave i onda nam se događa ovo što se događa. Ovo što je rekla profesorica, ta djeca osjećaju i dio suodgovornosti jer komuniciraju sa nekom osobom koja se u početku pravi kao prijatelj i tako dalje, a mi ne znamo zapravo tko je sa druge strane. To je sve posljedica photoshoppinga, photoshopiranja. Osoba može imati 50-60 godina, prikazuje se kao da je prijatelj iz neke mlađe dobi i tako dalje, a onda kad počne slati eksplicite sadržaje ovog tipa obnaženosti tijela i tako dalje, onda ovaj to sačuva i onda počnu ucjene. To nisu ucjene samo prema maloljetnoj djeci ili prema adolescentima. Prema svima. I prema nastavnicima, da, i prema odraslima. I to je nešto što je uzelo maha. Ali otprilike sadržaje uz vašu glavu ide neko drugačije tijelo. Drugo, slali ste mi te i te slike. Imali smo takav i takav odnos na mreži ili negdje drugdje. A nakon toga morate mi platiti toliko i toliko do tog i tog da govorimo o odraslima. I na kraju, nemojte to reći policiji, ako kažete ili nazovete policiju, svi će znati za ovo što smo... Ucjena na ucjenu, mi, da. Ucjena na ucjenu, a zadnja poruka obično, i uz to bih vam još htjeli reći da bi bilo dobro da češće mijenjate lozinku kao nešto utješno. E takvih poruka ide i prema odraslima i prema nastavnicima koji također ne javljaju. Da. Gospodine Petric, pratite dugo tehnologije. Profesor je rekao 30 godina napreduju te komunikacijske stvari. Ovo se sada više ne može zaustaviti. Što činiti? Što mogu roditelji napraviti? Da, ne može se zaustaviti, pogotovo u tom smislu što roditelji više niti ne mogu pohvatati sve te kanale kojima danas mladi mogu komunicirati, niti su svjesni svih tih kanala. Dakle, tu ne pričamo samo o društvenim mrežama, o Facebooku, Instagramu, o messaging aplikacijama poput WhatsAppa i Vibera. Danas je moguće komunicirati i kroz igru, dok igramo na PlayStationu, dok igramo neku igru na računalu, dok igramo na mobitelu igru. Teško je pohvatati sve te kanale. Jedino što doista može učiniti je educirati djecu i utjecati na njih i ponavljati iz dana u dan koje ih opasnosti vrebaju na internetu, jer naravno internet i tehnologija donijeli su nam puno toga dobrog, ali uvijek kad nešto novo donese dobro, donese nažalost i loše. Kako smanjiti to loše? Jedino edukacijom, jedino upornim ponavljanjem djeci, kako ih odgajamo
da se ponašaju u stvarnom životu, tako ih moramo odgajati kako se moraju ponašati u tom digitalnom svijetu. Profesore, kakav je psihoprofil osoba koje to rade? Koje ucijenjuju... Ko može biti neposlije dva ista čovjeka, različiti ovi koji cyber bullying koji rade, to mi bi odmah na prvu rekli sociopatske ili psihopatske karakteristike ličnosti. Međutim, to mogu biti zbog jala, zavisti i svega drugoga, mogu biti najobičniji, najnormalniji, ali uživaju u tuđoj nesreći. To su vam oni koji vas mobingiraju na radnom mjestu. Kad malo nauče tehnologije, onda to rade zapravo preko društvenih mreža. Pa čak i ugledni ljudi, obrazovani i tako dalje, tehnički potkovani, mogu ono, lažni profili, šalju različite poruke samo da bi nekom nanijeli sramotu, nesreću, da bi ga ponizili, da bi se uzvisili na neki način. Ljudi se vesele tuđoj nesreći. Ja sam davno napisao ono čovjek je čovjek u lijek, pa su me svi napali. Pa Veljac, to ti uopće ne odgovara istini. Čovjek je čovjeku prije svega nešto drugo, ali trebamo se zapravo vratiti na neka drugačija komunikacijska vremena. I onda ćemo valjda biti i uspješniji. Jer ovo zapravo, kako živimo, ovo što je rekao Dragan, nikamo ne vodi, ove zapravo štete od ovih, ne možemo zaustaviti od ovih događaja na društvenim mrežama, ali kroz edukaciju ne samo roditelja, ne samo nastavnika, ne djece, samo policajaca, nego i zdravstvenih djelatnika sa otvaranjem kriznih centara za cyberbullying, gdje će se ljudi moći povjeriti, ne moraju govoriti. Jer ovi ovdje na ovim mrežama ne govori svoje ime i prezime. Ali ovdje će se moći pojaviti, da, prijaviti nešto. Ne mora to ići direktno na policiju, ali ukoliko svi zajedno ne budemo radili, onda nećemo ništa napraviti. Jedno je objašnjavati. Sad mi večeras smo se našli da bismo objasnili šta se to događa. I upozorili. Ali bitno je da se stvari promijene. Profesorice, kakva kazna očekuje ovog uhićenog 21-godišnjaka? Kako to sada ide procedura? Kakve su kvalifikacije? Pa ja nisam pravnica, ali kao sudska vještakinja i neko ko stvarno radi s puno žrtava seksualnog zlostavljanja, meni se čini s aspekta žrtava da su te kazne stvarno preniske. Ja mislim da mi imamo dobre zakone i da mi imamo dobar raspon kazni, ali nekako mi se čini da se ipak tendira nižim kaznama u odnosu na počinjenje djela. Jer ako netko dobije 2-3 godine zatvora ili ne daj Bože što se događa rad za opće dobro, a posljedice žrtva trpi cijeli život, jer ja znam njihove duše i znam kako im je. Ja zaista mislim da je to onda svim ovim žrtvama poruka, pa to i nije tako strašno što je on vama napravio. Tako da ja mislim da bi zaista trebalo poslati drugačiju poruku i seksualnim zlostavljačima i žrtvama da je to što je njima napravljeno nešto što zaslužuje ipak puno, puno veću kaznu nego što im bude dodijeljena. Ali samo malo da se vratim unazad, zašto to rade mladi ljudi i zašto zapravo šalju takve fotografije, takve eksplicitne sadržaje. Ja zapravo mislim, vratila bih nekako odgovornost na nas odrasle. Ja mislim da smo mi toj djeci dali alat koji je odličan, kao što je rekao kolega, ali ih nismo naučili kako taj alat koristiti. A dijete koje ide 6., 7., 8. razred, oni imaju takozvanu tineđersku neranjivost, oni imaju osjećaj besmrtnosti, oni misle da se njima ništa ne može dogoditi. I oni zapravo onda idu za tim tehnologijama gdje ih mi ne možemo sustići. Ali mi znamo više o životu. I mi trebamo njima, s njima razgovarati, ok, a kao što ne razgovaraš s nepoznatim ljudima u realnom životu, pazi se u virtualnom životu. Ovo naše istraživanje koje sam spomenula iz 2019. pokazalo je da 35% mladih, prvi i treći srednje u Hrvatskoj, ide na susret s nepoznatom osobom bez pratnje druge osobe. Ja imam takvih... Gdje se upoznaju? Preko interneta, preko društvenih mreža. I odu na susret djeca od 14 godina, djeca od 15, od 13. A kojih čeka s druge strane? Vrlo često iz druge strane čekaju ovakvi koji ih namamljuju na seksualni odnos. Imala sam takvih pacijenata koji su na takav način upoznali osobu, bili su silovani, došlo je do spolnog odnosa i isto tako nisu sami rekli, nego kad su pokušali suicid, onda se otkrilo što se događa.
Nedavno sam imala djevojku koja je pokušala suicid. Nakon što je išla na takav susret, bila je silovana, nije se usudila nikome reći i onda su tek u telefonu pronašli njezinu prepisku i otkrilo se što se događalo. Gospodine Petric, poruka roditeljima, zapravo ne postoje i ne pomažu nikakvi filteri u ovim slučajevima, zar ne? Ne pomažu filteri, postoje razni softverski alati putem kojih mi možemo djelomično nadzirati što dijete radi dok je za računalom, odnosno dok je na internetu, možda možemo pratiti kroz te alate njihovu komunikaciju, ali ne uvijek sve. Dakle, sve više tih kanala otvoreno, ne može se uvijek pratiti sve, mi ne možemo znati uvijek sve, čak ni korištenjem takvih alata što dijete radi dok je na internetu, dok je za računalom. Po meni jedini način još bolji od toga je da pratimo ponašanje djeteta, da najmanju amplitudu u ponašanju, najmanju promjenu njegovog raspoloženja, da nam to bude alarm, da ga pitamo uporno što se dogodilo, što je danas bilo u školi, što je bilo za internetom, da pronjuškamo kroz njihovo računalo, kroz njihove mobitele i da ih konstantno educiramo. Nema druge. Ne? Takve nam napredna tehnologija nameće metode odgoja djece. Zašto se danas mora sve objaviti na društvenim mrežama? To je sada uvod zapravo ono što sam rekao u najavi, ovaj slučaj mladića iz Bosne i Hercegovine koji je tražio posao na benzinskoj. Snimali su ga, ismijavali i sve to onda objavili na društvenim mrežama. Nažalost, mladić se ubio. Nažalost, danas nam društvenu afirmaciju, pogotovo među mlađima, daje broj lajkova na društvenoj mreži. Naravno, i pregleda. Ili broj pregleda, ili broj lajkova, ili broj reakcija. Djeca hoće biti influenceri, žele biti popularni u društvu i naravno da se to valorizira jednom takvom brojkom. Postaviti video sa izdrugivanjem drugoj osobi, nažalost, najčešće će rezultirati velikim brojem reakcija, velikim brojem pregleda i lajkova, a takvi videe će ljudi postaviti i kada se ne bi usudili isto to napraviti uživo, jer naprosto ne vide emocionalnu reakciju osobe koje se izruguju i to dovodi do tragičnih posljedica kao evo u ovom slučaju. Profesorice, kako vi komentirate ovaj slučaj iz Bosne i Hercegovine? Bilo je sličnih slučajeva prije nekoliko mjeseci i u drugim državama. Tako da me zapravo nije iznenadilo. Uopće me nije iznenadilo jer poznato je već od 2006. godine se u literaturi spominje slučaj Meghan Mayer, curice koja od 13 godine, koja se nakon 21 minutu, nakon zadnjeg komentara koji je bio hejterski, koji je bio mrzilački, ubila. I policija je povezala to samoubojstvo upravo sa takvim komentarima. I zaista je već poznato da djeca koja su i mladi, koji su izložena cyberbullingu, da puno češće pokušavaju suicid nego oni koji su izloženi bullingu, tradicionalnom bullingu uživo. Zašto? Zato što oni zapravo ne mogu pobjeći iz situacije. U školi mogu pobjeći s igrališta, mogu otići doma i doma su sigurni. Ako je cyberbullying u pitanju, oni nisu ni doma sigurni jer se širenje te snimke nastavlja dalje. Znači, jednim klikom može doći do tisuća i tisuća korisnika. Dakle, oni se osjećaju totalno nesigurno. Ako je još počinitelj anoniman, ako idu onda lajkovi, komentari, znači ti ljudi ne znaju uopće kad dođu u neko društvo tko je sve vidio tu njihovu snimku i to sve povećava njihov osjećaj niskog samopoštovanja, depresivnosti. I često se onda zapravo ta djeca, ti mladi i zarezuju. Znaju meni reći, onda sam zapravo tu bol i tu tjeskobu koju sam zbog toga zarezivanjem pokušala riješiti da osjetim fizičku bol. Znači, puno je i češći pokušaj suicida i autodestruktivnih ponašanja upravo kod cyberbullinga. I to je nešto što isto moramo znati i educirati ne samo djecu koja su žrtve, ne samo oni koji su počinitelji, mlade ljude koji su počinitelji, nego i one koji šire te snimke. I oni su sudionici. Jer u ovom slučaju mi samo govorimo o osobi koja je to postavila. U Bosni i Hercegovini su i uhićeni, ta osobe koje su širile, odnosno stavile video. Da, koje su širile, koje su komentirale. Oni su svi sudjelovali zapravo u tome. I oni koji promatraju, a šute, promatrači. Svi oni trebaju biti uključeni u nekakvu edukaciju i kritičko mišljenje. Ja mislim da je jako važno da mi s našom djecom o tome, s mladima razgovaramo, jer mi ćemo za 10 godina voditi iste ove razgovore. Bojim se ako to ne napravimo. Jer ja se sjećam da smo ovakve razgovore vodili i prije 10 i prije 15 godina i uvijek smo govorili trebamo te mlade educirati, moramo krenuti u neke kampanje. Jesmo li krenuli? Nismo. Profesore, ti ljudi koji to sve šeraju, dijele, komentiraju,
Razmišljaju li uopće kako se osjeća ta, pod navodnicima, njihova žrtva? Ma ne. Kako se osjeća druga strana? Oni uživaju da je nešto negativno, da se nešto dogodilo, da je neko osramoćen, da neko pati, da je nekom teško, da se nečija obitelj osramotila, da i tak dalje i tak dalje. Oni u tom svemu uživaju. To su osobe koje u tuđoj nesreći uživaju. I takvih poremećenih osoba ima koliko hoćete. Otvorite malo društvene mreže ili komentare, pa ćete vidjeti zapravo da su to tisuće i tisuće osoba koje anonimno sa nekim lažnim profilom, imenom i prezimenom reagiraju na patnju neke poznate osobe. I sad, ovo što je rekla profesorica i Dragan, svi oni koji sudjeluju u ovoj prljavoj raboti ili ovom prljavom poslu, zapravo su odgovorni. E, ali nije sad stvar njihove odgovornosti. Stvar je društvenog modela, da ne bismo to ponavljali za nekoliko godina, stvar je da počnemo djelovati, da reagiramo na ovo što se dogodilo, a ne da post festum komentiramo. Takvih lar pur lar reakcija ima koliko hoćete. I prema tome, sve glave treba staviti na kup, sve institucije, sve stručnjake, sve roditelje i one koji se spremaju da budu roditelji, kako se ponašati da zaštitimo generaciju koja dolazi iza nas. Nema drugog modela i ne možemo okolišati, zaobilaziti. Tu je vrtić, tu je obitelj, tu je škola, tu je sveučilište. Tu su druge institucije, pa i represivne institucije koje postoje u ovoj državi. Tu su i sudovi, da svi zajedno se nađemo, ako hoćete, i političke stranke i hrvatska politika. Mnoge zemlje su neke društvene mreže, to Dragan bolje zna od mene, zabranili. Šta smo mi zabranili? Šta smo isključili kad smo doživjeli ove neke stvari? Stvarno, zaista, kakva su iskustva u drugim zemljama? Što se tiče zabrana društvenih mreža, ne društvenih mreža, nego sprječavanje ovih situacija. Ne postoji zakonska regulativa koja bi to mogla spriječiti, jer naprosto se to sve ne događa u stvarnosti, nego u digitalnom svijetu. Međutim, postoje načini kako možemo reagirati. Dakle, evo, to bi bila moja preporuka svima, da ne ispadnemo toliki fatalisti, da ne pričamo samo horor priče o postojanju interneta. Dakle, kada naiđemo na društvenoj mreži, bilo da je to Facebook, TikTok, LinkedIn, bilo koja, na nekakav sadržaj u kojem vidimo da se neko izruguje drugome, dakle, primjer kao ovo što je bilo u Bosni i Hercegovini, takav sadržaj treba prijaviti. To je jedan klik prstom na ekran, prijaviti kao nepoćudan i on će naravno onda biti manje rangiran na društvenoj mreži, rijeđe će se pojavljivati, ne samo taj konkretan. Koliko takvih klikova je potrebno? Je li dovoljan jedan ili ih treba biti više? Potrebno ih je više, ali ako svi doista svaki put kad naiđemo na sadržaj koji vidimo da nekog omalovažava, da se nekom izruguje, da netko uživa u tuđoj nesreći, ako to prijavimo samo jednim klikom, umjesto da istim tim klikom dajemo like, mi ćemo degradirati taj tip sadržaja, ne samo u tom konkretnom slučaju, nego općenito takav oblik sadržaja, takav oblik izrugivanja, i njega će biti sve manje i manje na internetu, a naravno da će onda i oni koji stavljaju takve sadržaje biti i manje motivirani da ih postavljaju ako ne dobivaju tu glorifikaciju, te lajkove, reakcije, engagement na nešto gdje u biti sakupljaju slavu na tuđoj nesreći. Profesorice, danas mi je kolegica pričala, kad je saznala koju temu radimo, o tome da njezina kći ide u osnovnu školu i postoje u razredu nekoliko WhatsApp grupa za dječake, djevojčice, onda se posvađaju s jednom djevojčicom, pa ju izbace iz grupe, pa onda se ona naravno osjeća degradirano. Koliko je to opasno i koliko toga ima? I što u takvim slučajevima? Puno toga ima i mislim da bi u takvim slučajevima razrednica, nastavnici u školi trebali s tom djecom razvijati kritičko mišljenje i pokazivati nultu stopu tolerancije na bilo koji oblik nasilja i isključivanja nekog djeteta. Ali su dobre već te podjele, dječaci i djevojčice. Da, već to nije dobro. Mm-hmm. Već to nije dobro i nije dobro zapravo da uopće u razredu se nekoga isključuje, izruguje, a da to razred, da škola ne otvori tu temu. Ono što meni moji pacijenti često kažu, ja sam se povjerila razrednici, ja sam se povjerila nastavnici, ali ona mi je rekla da se to ne događa u školi, pa onda oni meni ne mogu pomoći, da se to onda školu ne tiče. Naravno da se to školu tiče, naravno da se to tiče svih nas ovdje koji smo sad u studiju, svih odraslih koji mogu zaštititi tu djecu.
A ono što se zna iz svjetskih istraživanja, da 60% djece je doživjelo neki od oblika cyberbullyinga. 60%. To je jedan veliki broj djece i zaista je onda vrijeme da nešto napravimo po tom pitanju i da razgovaramo otvoreno o tome. Ja mislim da ne možemo sve pustiti roditeljima. Kad bi se mene pitalo i kad bi ja mogla odlučivati, što ne mogu, ja bih svakako inzistirala da se neki predmet empatije uvede u školu. Da mi tu djecu učimo kako se to drugo dijete osjeća. Kao što je rekao gospodin, kad je riječ o cyberbullyingu, nema fizičkog kontakta sa žrtvom i onda nema ni empatije, onda je okrutnost veća. Ako dijete ne dobije empatiju u svojoj obitelji, ne može ni pokazati prema drugome. Danas roditelji jako malo vremena provode s djecom. Čitala sam, već sam govorila o tome, neko istraživanje gdje majke provode sa adolescentima 7 minuta dnevno, a očevi 3 minute dnevno. Što možeš zapravo o svom djetetu saznati u tom kratkom vremenu? Ja radim i sa počiniteljima cyberbullyinga, pa ih pitam što si ti mislio ili mislila kad to radiš. Pa ja sam se zezao, ja sam se zezala, pa onda mene su zezali kad sam ja bio mali, pa sad kad ja imam poziciju moći, sad se ja malo iživljavam, malo svoju agresiju pokazujem, hoću dobiti like, hoću biti vidljiv. Dakle, njima uopće nije niti jasno koje su to grozne posljedice koje mogu biti od njihovog ponašanja. Profesore, zašto svi mladi danas žele biti influenceri? Pa zato što je li to najlakši put do popularnosti? S jedne strane put do popularnosti, s druge strane žele pokazati da se može uspjeti na drugi način. Nije to samo mukotrpan rad i tako dalje. Ljudi žele biti bogati, biti slavni, biti poznati, biti primjećeni, broj anonimusa ukoliko ne bi na ovaj način izašlo iz te mase ljudi, bi bio zapravo nepoznat. A ta influencerska kultura je nešto zapravo što truje društvo. Nestalo je socijalnog kapitala. Ljudi se sve manje druže i onda ove platforme, digitalne mreže, internet i tako dalje služe da netko izađe iz anonimnosti. Pa i ovi što bulingiraju i adolescente i djecu zapravo na neki način izlaze iz anonimnosti, možda ne pod svojim imenom, ali pod nekim drugim. I oni zapravo postaju poznati širokoj masi onih koji ih prate. Gospodine Petric, govorili smo danas o ova dva slučaja konkretna, pedofil i ovaj mladić koji se ubio zbog ismijavanja. Koje još vrebaju opasnosti? Na što trebamo u ovom trenutku upozoriti primjerice roditelje? Na internetu, na društvenim mrežama? Pa dakle, bilo koji oblik komunikacije s nepoznatim ljudima, ono što bismo u stvarnom životu spriječili... Smo spomenuli video igrice. Spomenuli smo video igre kao mogućnost, kao još jedan od kanala kroz koje je moguće ostvariti kontakt sa nepoznatom osobom. Dakle, sve ono što bismo u stvarnom životu učili svoje dijete da ne radi, dakle da ne komunicira s nepoznatima, uvijek nam kažu nemoj ovoga primiti bombon od nepoznate osobe u parku, učile su nas tako naši roditelji i naše bake, pa tako nemoj ostvariti kontakt sa nikim koga ne poznaš putem interneta. Mislim da je to ono temeljno znanje koje treba svakom djetetu usaditi na silu u glavu i ponavljati iz dana u dan prije nego ga se pusti samog za računalo i samog na internet. Dakle, komunikacija s nepoznatim ljudima na internetu može dovesti do svega do čega i komunikacija s nepoznatim ljudima može donijeti u stvarnom svijetu, samo na taj još jedan gori način, jer taj koji s druge strane ne vidi reakciju djeteta i neće biti spriječen njegovom emocionalnom reakcijom. Idemo prema kraju, pa idemo prema nekim zaključnim riječima. Profesorice, možemo reći u Hrvatskoj, kao što je potvrdila i policija, sve više slučajeva cyberbullyinga. I u vašoj praksi, i u vašem radu svakodnevnom. Da, sve je više slučajeva i mislim da zaista trebamo iskoristiti možda i društvene mreže, iskoristiti influencere, iskoristiti sve što možemo da radimo s tom djecom. Evo ja ću navesti za kraj jedan dobar primjer. Centar za nestalu i zlostavljanu djecu u Osijeku educira influencere, ja sam dio tog projekta, kako raditi s tom djecom. Jer će se djeca njima prije povjeriti nego nama. Jer će djeca njih imitirati kad oni njima kažu neka pravila ponašanja, prije će poslušati njih nego nas odrasle. Dakle, da možemo onda i influencere iskoristiti u neku dobru svrhu. Dakle, ajmo iskoristiti ovo što nam nude i moderne tehnologije i današnje društvo, ajmo iskoristiti da ponudimo toj djeci neka rješenja i neku dobru zaštitu. Osječani su bili jedan put i u studiju Otvorenog, razgovarali smo o toj temi, zvaćemo ih opet. Jedna rečenica, profesore, gotovi smo. Pa mislim da treba sve glave staviti na kup. Ima Hrvatska dovoljno dobrih stručnjaka, ima dovoljno dobrih projekata. Nama ne treba projekt koji će trati mjesec, dva, nama treba
ući u suštinu problema, otvoriti ga i na kraju učiniti nakon godinu, dvije, evaluira da vidimo gdje smo, što smo. Rečenica, i gotovi smo. Prijaviti svaki sadržaj kojeg smatramo nepoćudnim toj društvenoj mreži kao nepoćudan, educirati djecu iz dana u dan i treće, možda nismo to spomenuli, zabraniti korištenje mobitela u školama. Pazite što radite na internetu i kome se povjeravate. Hvala vam puno na dolasku večerašnje Otvoreno. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Gledajte nas ponovno u srijedu u isto vrijeme. A sad ostanite uz prvi program, pogledajte treći dnevnik. Ugodan nastavak večeri. Doviđenja.